Žarkovica se vraća pod svjetlo reflektora. Ovaj put manje zbog pasa, a više zbog štakora koji su preplavili to područje. Naime, Sanitet Dubrovnik započeo je deratizaciju i sanaciju nekadašnjeg azila za napuštene životinje, a više informacija otkrila voditeljica projekta Adopt Žarkovica Ana Ibelja. Pa već neko vrijeme Sanita sustavno provodi deratizaciju na rubnim područjima, a sada kako smo izmjestili sve pse iz gornjeg dijela azila, počela je deratizacija gornjeg dijela. Gornji dio je potpuno infestiran štakorima, ima ih mala milijarda. Svaka dva dana, pojašnjava Ivelja, provodi se postupak deratizacije kako bi se brojka štakora sustavno smanjila. I onda ćemo krenuti sa uklanjanjem ovih objekata, autobusa, automobila, kontejnera i kioska koji su zapravo i najveće leglo tih štakora, tako da evo za sad svi ti štakori još uvijek imaju i hranu i vodu, baš zato da ne bi je potražili negdje drugo, konkretno u gradu i obližnjim naseljima. Iako se štakori nalaze i hrane na rubnim područjima azila, ugroza za građane kao i mogućnost spuštanja prema gradu navodi još uvijek ne postoji. Pa vjerujemo još uvijek da ne. Ja vjerujem dok oni ovdje imaju hrane i vode, a tako nam govore profesionalci da oni neće imati nikakav razlog zapravo da idu dalje odavde. Zato im i ostavljamo tu hranu i vodu baš onu da kuda se oni kreću, da se ne bi širili dalje. Svi psi iz gornjeg dijela terena spušteni su u donji kako bi se u što kraćem vremenu krenulo sa sanacijom infektiranih objekata među kojima su se kretali. Trenutno je na Žarkovici 66 pasa, za nekih 10 pasa imamo rješenje, stalne privremene domove, transport planiramo početkom idućeg tjedna, još uvijek imamo neke zainteresirane udruge i skloništa, ali evo do sad, dokle imamo vremena, psi su ovdje jer svi su zbrinuti, pod skrbi su, veterinarskim nadzorom. Upravo se s preostalim psima radi na socijalizaciji te im se u ovim trenucima pruža najbolja moguća skrb, jer će u skorom vremenu svi morati napustiti Žarkovicu. Na sve se osvrnula i direktorica Sanitata Klaudija Barčot. Znači, prošli tjedan je krenula deratizacija rubnog područja oko tvrđave i danas je ponovljen postupak i ponavljat će se svako jedno 2 do 3 dana dokle se ne suzbije kolonija štakora. Koliko je očekivano, koliko vi očekujete da će to trajati, ima li neki okvirni rok? Pa nemam okvirni rok zato što je stvarno jako veliki broj glodavaca gore koje treba riješiti. A mi znači smo zatražili odgodu rješenja, nikakav povratni odgovor još nismo zaprimili, ali jednostavno se trudimo da što prije te se izmjestimo od ozgo jer smo svjesni da se rokovi neće moći produljivati u nedogled. Iz Sanitata još jednom apeliraju na građane da se, ukoliko primijete veći broj štakora na svom području, jave Sanitatu, no situacija je, dodaje, pod kontrolom.